Iako je zima do sada bila blaga, najavljuju neko zahlađenje, barem kod nas, a s obzirom da nas na kanalu ima iz cijelog svijeta, nebitno kakvi su vremenski uslovi, možemo se pripremati za uzgoj presadnica. Poslovi oko uzgoja biljaka polako počinju, a kako bi osigurali klijanje sjemena, neophodna je vlaga i optimalna temperatura zemljišta. Mi smo već krenuli sa temama vezanim za uzgoj presadnica i naravno pripremom za novu sezonu uzgoja. Upravo iz razloga kako bi vi na vrijeme dobili informacije o načinu uzgoja i nekim savjetima koji bi vam mogli biti od koristi, preporučujemo uvijek da zapratite naš kanal kako bi u pravo vrijeme dobili neophodne informacije. Na taj način ćete na vrijeme imati sve što vam je potrebno kako bi odradili sve neophodne korake vezane upravo za uspješan uzgoj biljaka u vlastitom vrtu. I ne zaboravite kliknuti i na znak zvonca kako bi dobili obavijest o svakom novom video savjetu. Zahtjevi biljnih vrsta prema temperaturi zemljišta su različiti. Kako odrediti vrijeme sjetve, ovisno o ovom faktoru, je najčešće pitanje koje muči mnoge. Upravo to je tema današnjeg videa sa kojim će, vjerujem, mnoge stvari vezane za ovu temu biti jasnije svim onim početnicima ili onima koji traže način da njihov posao bude što uspješniji. Za svaku biljnu vrstu potrebno je sačekati dok se zemljište zagrije. Temperatura tla mjeri se namjenskim termometrom koji se jednostavno ubode u zemlju na dubinu negdje od 7 do 10 cm. Vrijednost izmjerenog treba biti stabilna nekoliko dana prije sjetve. Postoji dosta tih poslova koje je potrebno obaviti prije same sjetve, poput provjere klijavosti sjemena, naklijavanje samog sjemena i sve o tim temama možete potražiti na našem kanalu, ali naravno i u narednom periodu ćemo i o tim temama dosta govoriti. Uslovi koji su neophodni i koji su jedinstveni ovisno o vrsti biljke koju želite uzgajati utječu na samo klijanje i nicanje biljaka. Svako sjeme ima svoj zaštitni omotač koji ga štiti od vanjskih uslova, oštećenja, napada štetočina i pojave bolesti. Taj sloj sprječava i klijanje, ali promjenom uslova on slabi, što omogućava aktiviranje klice. Njegovim vlaženjem on postaje mekši, sjeme iz faze mirovanja lagano prelazi u fazu klijanja. Osim vode, potrebno je osigurati i optimalnu temperaturu zemljišta. Upravo ta temperatura je karakteristična za svaku biljnu vrstu i ima velik utjecaj na postotak klijanja i nicanja kvalitetnih mladih biljaka. Što je vrijednost bliža optimalnoj, veći broj sjemenki klija i niče, a dobivene biljke će biti razvijenije. Naravno, na našem kanalu već imate dosta video savjeta o uzgoju povrća od sjemena do ploda, pa potražite sve što vas zanima. Ali svakako i ovu sezonu uzgoja koja je pred nama pratite sve što mi u svom vrtu radimo. Dijeliti ćemo efikasna rješenja za zaštitu, prihranu i održavanje biljaka zdravim i plodnim. Osim te optimalne temperature, važne su i granične vrijednosti. Minimalna temperatura je donja granica na kojoj te sjemenke pojedine vrste mogu proći kroz proces klijanja i nicanja, a maksimalna je gornja granica iznad koje prestaje njegova aktivacija. Grah će, na primjer, klijati samo ako je temperatura zemljišta iznad 15 stepeni i neće na onoj iznad 35.
Za samo razumijevanje djelovanja same temperature na sjeme može nam pomoći paprika kao jedna od najzahtjevnijih povrtlarskih kultura. Kada, na primjer, uzmemo 10 sjemenki paprike i posijemo ih u zemlju koja ima temperaturu od 15 stepeni, niknuti će samo jedna, a rijetko niknuće 3 biljke. Za to će im trebati nekoliko sedmica. Upravo zbog toga se ova vrijednost uzima kao minimalna temperatura. Optimalna temperatura je 29, na kojoj će već poslije 5 dana niknuti njih najmanje 8, dok je maksimalna temperatura 35 stepeni iznad koje paprika neće klijati. Poseban video koji mi imamo na našem kanalu je upravo priprema ovakvog klijališta u kojem možete osigurati sa svjetlom optimalne uslove za nicanje vaših biljaka, pa potražite i taj video. A koje to biljke vole niže, a koje više vrijednosti temperature? Sve biljne vrste možemo podijeliti prema zahtjevu sjemena za toplinom. Bob, grašak i zelena salata su vrste koje klijaju u hladnijem zemljištu, a paprici, paradajzu i bosiljku odgovaraju topliji uslovi. Kukuruz, soja i suncokret su prema zahtjevima za toplinom između ove dvije grupe povrća. Temperatura od 5 do 20 stepeni najbolje odgovara za sjetvu boba, graška, bijelog luka, crvenog luka, zelene salate, repe, cikle, korabice i rotkvice, pak čoja, mizune, rikule i mrkve, peršina, pastrnjaka, špinata i blitve, kukuruza, kokičara i šećerca, krompira i kupusnjača. Važno je napomenuti da kupusnjače, krompir i repa siju se u nešto hladniju zemlju, ali da biljke bolje rastu na višim temperaturama. A kulture koje vole toplo zemljište zagrijano na 20 do 30 stepeni su paprika, paradajz, patliđan, krastavci, grah, mahune, tikve i tikvice, kadulja, dinja, korijander i kopar. Većina ovih biljaka uzgaja se iz presadnica. Dok sa druge strane krastavac, tikve, dinje, grah, mahune, kopar možemo sijati direktno u zemlju kada se zemljište dovoljno ugrije. Ovisno od vremenskih uslova, sjetva na otvorenom se u kontinentalnim područjima može obavljati već od kraja aprila, dok se na jugu sjetva toploljubivih kultura obavlja i do mjesec dana ranije. Potražite na našem kanalu i razne video savjete o svakoj od biljaka posebno ili nekim temama koje se tiču općenitog uzgoja. Ukoliko se ne snalazite, slobodno nam pišite u komentarima koja vas tema zanima, pa ćemo vam mi preporučiti video koji nudi odgovor na vaše pitanje ili dilemu. Uzgoj presadnica i povrća općenito može biti jako zbunjujuć za sve one koji tek kreću da to rade sami, a mi najviše i želimo podržati nove povrtlare kako bi nas što više uzgajalo vlastito voće i povrće. A i svi drugi uvijek mogu naučiti nešto novo ili sa drugim povrtlarima podijeliti vlastito iskustvo koje su stekli kroz godine uzgoja voća i povrća u vlastitom vrtu. Uvijek nam je drago čuti vaše priče. Naravno, naši novi videi koje ćemo objavljivati u narednom periodu će dolaziti 10 dana prije nego što se određeni radovi trebaju odraditi, kako bi i vi imali vremena da se pripremite i odradite potrebne radnje na vrijeme. Kao i uvijek, nadamo se da ćete nam pisati u komentarima od kud nas pratite i koji se radovi trenutno obavljaju u vašem dijelu svijeta. Podijelite vaša iskustva sa nama i sa drugim ljudima koji nas prate, a i oni sami žele uzgajati zdravo voće i povrće.
I za kraj, kad ako ne sad, želimo vam uspješnu sezonu uzgoja i puno zdravlja u ovoj godini.